Rano jutro, 5:30. Znači, tek se probudio. A moramo crkvu možda dati jeste. Ajmo crkvu. Znači, smo bolo kupanje, vidite. Igranka. Bravo, bravo. Tad je razgibavanje. Tražimo. Vi koji imate veći travnjak, možete ovu igru učiniti puno, puno dužom. Kad se jede, onda je tu dosta publike. Evo bucka zadnji. Idem uzeti ampule za mačka i za dvije curice. Fora mi je kod ovog njihovog istračavanja, ono znači istračavanje i dvije ga pokušavaju loviti. To što ga ne mogu stići, a pogotovo Zoe, ona je zadnja i onda je ljuta. I onda čim je Hera pokušava prstići, odmah je lovi kao gdje ćeš ti, a ja ne mogu. Presmiješno su mi. Uglavnom idemo uzeti te ampule i onda ćemo kasnije složiti poligon. Pa ćemo probati malo s Herom proći poligon. Evo uzeli smo ampule, nisu skupe, nekih malo više od 10 eura, 85 kuna. Uglavnom, ono tužno. Naletio sam eto na jednu majku i kćera, ako se ne varam. Uglavnom imaju jedno 4-5 mačića koje je neko odbacio, pa su ih one došle eto spasit. Imam bilo sto veterinara na nekom cijepivu, nisam baš previše ulazio u temu, ali uglavnom poklanjaju se. Pa ako ste iz Petrinje ili neke blizine, možete iz Varaždina doći. Ako vas zanime, možete ih udomiti. Uglavnom, neko ih je odbacio jer eto, neki ljudi nemaju grižnju savjesti. Još malo, ali još manje dušu i srce. Ali eto, uglavnom, mi nastavljamo dalje. Evo, složen ovaj poligon. Krećemo od tu. Od tu kreće. Kroz fold, 1, 2, 3. Cure papaju, 4, 5, on će ići ovdje, gore, pa dole, pa ćemo ići nazad, i onda ćemo se popesti ovdje, dobro, deke neće biti, uglavnom onda će mi skočiti u naručje, ali dobro, doćemo što vidjeti što se tiče skakanja u naručje, ali eto, šta je lijepi loptica, biljak. Bravo, divljače. Eto, cure papaju. Poligon smo riješili, pa ćemo ga kasnije i probat. Nakad malo zahladi. Zduše, zahladilo je, evo, nevjerojatnih 31 stupanj. Baš, ono, kontent obuče majicu. Znači, ovo smo uzeli. Ovo jedno za mačka. Za kapanje. Za cucke. I cucke. Uglavnom, šta piše? Znači, to je samo za psiće. Ove dvije, naravno. Znači, kapa se na mjesto, a najbolje iza vrata, odmah iza ušiju, gdje pas ne može polizati. Da vidimo malo nuspojave, ako poliže, može kraće vrijeme pojačano sliniti zbog djelovanja nosača. Na mjestu primjene vrlo rijetko, ali ipak se mogu pojaviti reakcije na koži poput crvenila, svrbeža, ljuštene kože, lokalni gubitak dlake, te sustavne reakcije kao što su svrbež ili ispadanje dlake. Vrlo rijetko pojedini psi nakon primjene pojačano sline očituju reverzibilne neurološke simptome.
potištenost, nemir i slično, povraća ili oteženo dišu. Ali to su naravno te rijetke nus pojave. Nadamo se da to neće imati. Napišite mi u komentarima kojeg psa vi imate, odnosno koju životinju, možda biti mačka, slon, vjazavac, žirafa. A mi ćemo nakapati naše cucike. Vi koji nas niste zapratili, ne znam što čekate. Besplatno je. Još neko vrijeme. Zaboravih napomenut, da se ne smije primjenjivati na štencima mlađima od 8 tjedana i lakšima od 2 kile. Naši su i stari i teži, tako da neće biti problema. Druga stvar koju sam htio napomenuti, stavlja se tako da se, znači, dlaka razmakne, da možete na kožu baš direktno. Ako prođe tamo di pređete preko dlaka, dođe do zamašćivanja kao dlake, ali to se kroz 24 sata nestane uglavnom. Aha, ako su krpelji prisutni na životinji, treba ih ukloniti prije tretmana. To je za krpelje, da. A buhe po tamani. Znači, ne smije se primjenjivati na rane ili na oštećenu kožu i na ta mjesta, znači, koje pas može polizati. Evo ovako, znači, da se umanji trajanje i uspješnost zaštite od buhe krpelja, psa se ne smije kupati, odnosno šamponirati 2 dana poslije primjene. U pravilu, pse se smije kupati 1 put tjedno. Ti emulijentni šamponi mogu se koristiti prije tretmana, no ako ih se upotrebljava 7 dana nakon primjene, umanjit će trajanje zaštite protiv buha na oko 5 tjedana. To je, znači, i mjesec dana. Tjedno kupanje tretirane s ljekovitim šamponom koji sadržava 2% klorheksidina ne umanjuje učinak protiv buha tijekom 6 tjedana. Psi se ne smiju kupati u otvorenim vodama 2 dana nakon tretmana. Evo ga, znači, primjena se smije ponoviti najranije za 4 tjedna. Preporučuje se psima primijeniti svaki mjesec dana u sljedećim okolnostima. Povećan rizik od tih buha, preosjetljivost na ubode buha i slično. Često kupanje, veća izloženost tim krpeljima, znači u području gdje nema posebne opasnosti od infestacije buhama i krpeljima, može se aplicirati psu svaka 2 ili 3 mjeseca. Nakon nakapanja na kožu novopridošle buhe uginu za 24 sata, krpelji i pauši u roku 48. Nakon jednokratne primjene djeluje protiv krpelja do mjesec dana, a protiv buha približno 2 mjeseca. Treba uzeti u obzir da učinak ovisi o osjetljivosti buha i krpelja na fipronil i kontaminiranost okoliša navedenim ektoparazitima. Eto, toliko o ovim ampulama. Prvo kapat. Prvo ćemo tebe malo kapat. Bravo. Bravo cure, bravo cure. Bravo cure. Znači, najbitnije je da je mjesto kapanja mjesto gdje ona ne može to polizati kasnije. Malo Zoe. Kera, pusti culicu, pusti seku da je nakapamo. Oj, brzica. Brava culica, evo lijepo si ti mirna. Ma bravo cura. I sad je mačak na redu. To me ljubav i ugriz. Bravo, Mico Maco. Se utopavaju. Aj dole. Znači, ništa od poligona danas. 700 stupnjeva je vani. Tako da završavam video. Prevruće. Poligon ćemo neki drugi put, kad bude malo hladnije. Sva me pretopli u nekih 37 stupnjeva, 38 u hladu. Tako da, niti ja, a niti curice. Nismo za ništa, samo za spavanje. Idem im dati jest. Imamo pajkit. Ljudi, hvala svima želom na podršci. Hvala što nas podržavate. Trudimo se neki daily vlog, tako ćemo nastaviti i dalje. Još jednom hvala svima i do gledanja. Ćao!